Pozdrav, ja sam Nevo inspektor Luka i na današnjem pregledu imamo Renault Grand Scenic iz 2018. godine sa pređenih 137.000 km. Auto nam dolazi sa 1.6 DCI dizelskim motorom snage 96 kW. U super je stanju vozilo, dolazi u BOS opremi. Evo i oznake. Sa vozilom nam dolaze 20 solne aluminijske felge. Prednje LED ova pozicijska svjetla, to je dnevna svjetla. Prednja svjetla za maglu, prednji parkirni senzori. Mogućnost pranja farova. A od oštećenja bih istaknuo ovako neke sitne stvari na prednjem desnom blatobranu, na prednjem braniku. Još nešto sitno na stražnjem braniku, ovako nešto, ali sve ostalo je maksimalno očuvano. Sa stražnje strane imamo stražnje parkirne senzore i kuka za vuču. Vozilo smo provjerili uređajem za debljinu laka. Sve do nekakvih 150 do 200 mikrone tvornički lak i ustanovili smo da se vozilo nalazi u tvorničkom laku. Gepek, dosta velik, prostran, stvarno stane dosta toga, ovo se skine, imamo i visinu i dubinu, a ispod ovdje nam se nalazi i kit za krpanje guma sa kompresorom. Ovdje imamo mogućnost, znači pritiskom na gum, spusti se stražnja klupa, isto tako stisnemo ovdje. I ovdje nam se isto spusti stražnja klupa, tako da dosta se dobije veliki prostor, stvarno za pohvalu. Sjedišta su isto, znači klizno podesiva. I ovdje u sredini imamo dva USB-A priključka za punjenje mobitela. S prednje strane imamo sjedišta isto tako dosta očuvana, sjedišta su podesiva po visini i elektronski napred nazad, a na vozačevim vratima 4 elektronska podizača stakala i elektronsko podešavanje i sklapanje i isto tako grijanje retrovizora. Evo ovdje isto tako BOS oznaka, BOS je i ozvučenje, a ispred nas multifunkcionalni kožni volan. Ovdje nam je ručni mjenjač sa 6 brzina, digitalna instrument ploča, imamo ovaj prelijepi Renault keyless ključ, dva cup holdera, evo vozilo ćemo sad i upaliti. Auto uredno radi, uredno se ponaša na cesti, stvarno pravi obiteljski auto, uredno servisiran, disk pločice prednje stražnje promijenjene nedavno, mali servis isto tako odrađen. Evo tu imamo navigaciju veliku, tu nam je isto tako je dodirni ekran, a vozačev, svo vozačevo sjedište je grijano. Auto stvarno za svaku pohvalu, bit će dostupan danas na Neostar stranici, za njega zatražite probnu vožnju, mogućnost kupnje putem leasinga. Tako da, vidimo se na probnoj vožnji. Hvala puno.